Općina Bužim nedavno je obilježila svoj dan. Stanovnici su se prisjetili datuma kada je predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine zbog ratnih zasluga Bužimu dodijelilo status općine. Od tada ova lokalna zajednica djeluje kao jedna od 8 općina Unsko-sanskog kantona. Prvi čovjek općine kaže da, iako je riječ o najmlađoj krajiškoj općini, Bužim je danas sredina koja gradi svoju infrastrukturu i privredno jača. Nedavno je vijeće usvojilo budžet u do sada najvećem iznosu. Što su planovi općinske uprave u 2023. godini, ko čini novu većinu u vijeću, kako gleda na formiranje vlasti u kantonu, ali i u federaciji, u TV intervju, razgovaramo sa načelnikom Bužima, Mersudinom Nanićem. Načelniče, hvala vam za izdvojeno vrijeme i što govorite za radioteleviziju Unsko-sanskog kantona. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme, došli u Bužim i da iz Bužima pošaljemo, nadam se, dobre informacije za naše građane koji žive na području općine Bužim, obzirom da nemamo svoju radio, televiziju ili radio, da možemo doprijeti do naših Bužimljana i posebno, naravno, oni koji nas prate, koji žive i rade izvan naše domovine Bosne i Hercegovine. Da, iskoristit ćemo ovo vrijeme, dakle, da progovorimo o stanju unutar općine Bužim. Nedavno ste i obilježili dan općine. Bila je to, dakle, prilika da se osvrnete na Bužim do 95. godine i nakon, evo, dakle, što je općina proglašena, odnosno Bužim dobio priliku, dakle, da uspostavi svoju općinu unutar 8 općina Unsko-sanskog kantona. Također, nedavno ste i usvojili budžet Unsko-sanskog kantona, budžet općine, oprostite, ali prije što krenemo načelnički s ovim pitanjima, svakako bismo voljeli na početku da prokomentarišete najnovije političke prilike u Unsko-sanskom kantonu, dakle, većina SDA i NES i pridružene druge stranke. Evo, za početak, kako komentarišete novu većinu u Unsko-sanskom kantonu? Pa evo, prije svega, drago mi je da je došlo do formiranja nove parlamentarne većine na području Unsko-sanskog kantona, obzirom da smo mi, mogu reći kao, evo, član stranke Demokratske akcije, bili u opoziciji protekle 4 godine i evo, drago mi je da se taj narativ prema stranci Demokratske akcije promijenio u smislu da niko ne želi sa strankom Demokratske akcije u vlast, da se u tom dijelu promijenio narativ kada je u pitanju stranka Demokratske akcije, konkretno kada je u pitanju nova većina koja bi trebala da bude formirana na području Unsko-sanskog kantona, koju će činiti stranka Demokratske akcije, Narodni evropski savez, stranka DF i stranka za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je to dobra prije svega priča za Unsko-sanski kanton, jer bi ta većina bila od 20 zastupnika. Mislim da bi to bila stabilna jedna vlada i stabilna parlamentarna većina koja će donositi i zahtjevne i teške odluke. Obzirom da u proteklom periodu smo imali mali broj sjednica i izuzev svega ovoga, mislim da se nije puno radilo kada je u pitanju donošenje odluka i svega onoga što radi Skupština Unsko-sanskog kantona. I u tom dijelu smatram da je ovo dobra priča, pozdravljam i nadam se, ako bude, da će polučiti dobre rezultate za građane Unsko-sanskog kantona. Kako komentirate onda tu situaciju? Donedavno, dakle, sa SDA niko nije htio, pregovaralo se, prošlo je dosta vremena od održanih općih izbora i sada SDA, barem evo vidjet ćemo što će biti na nivou federacije, itekako postala poželjna u Unsko-sanskom kantonu, evo sve su prilike, dakle, da će biti dio vlasti. Pa ja mogu reći da je u stranci Demokratske akcije konkretno, evo, kada krenemo od Bužima, došla do smjena generacije i da su na sceni, tako da kažem, neki novi, ja sam to volio reći, neki novi klinci, odnosno neki novi ljudi koji upravljaju procesima na području Unsko-sanskog kantona. Ko su ti novi klinci? Pa su ti ljudi konkretno koji u Bužimu je to novo rukovodstvo stranke Demokratske akcije. Na čelu je u općini najmlađi načelnik na Unsko-sanskom kantonu, najmlađi predsjednik kantonalnog odbora, gospodin Jasmin Musić i brojni drugi kadrovi koji su, da kažem, ponikle, odnosno sada su zauzmaju pozicije i pregovaraju kada u pitanju stranke Demokratske akcije. Tako da u tom dijelu mislim da je i taj narativ prema SDA se promijenio, ali naravno i sve ove usloženje situacija kakva jeste u državi Bosni i Hercegovini, kada vidimo da, evo, sa svih strana se, mogu reći slobodno, prijeti državi Bosni i Hercegovini, kada je država Bosni i Hercegovina ugrožena. I ono što je stranka Demokratske akcije pozivala jeste na taj širi probosanski blok. Mislim da je u tom dijelu Zašto tada stranke nisu reagovali, a sada su odlučili? Odnosno, vidjeli smo, dakle, projekat Osmorke, evo, definitivno nije zaživio, odnosno
trojka plus, kako kažu, na području Unsko-sanskog kantona. Što mislite, što je razlog tome i zašto se ipak odlučilo pregovarati sa SDA? Pa, Unsko-sanski kanton je uvijek bio specifičan. Ako ćemo gledati u tom dijelu, nikada nije zaživjela, ni prije trojka nije zaživjela na Unsko-sanskom kantonu, iako je u drugim kantonima zaživjela. Konkretno u Sarajevu je ona najviše, da kažem, i djelovala i evo pokazala svoje neke rezultate kada je u pitanju djelovanje trojke. Osmorka se već odavno vidjelo da ne funkcioniše kada je u pitanju državni nivo. Evo vidjeli smo da u zadnje vrijeme i na federalnom nivou neće to biti, odnosno da nema tu prohodnost, odnosno da ne može ona funkcionisati i na federalnom nivou. Mislim da je sve ovo izvjesnije, odnosno sve glasniji ove poruke koje dobivamo iz manjeg BH entiteta, odnosno ovo što međunarodna zajednica govori, odnosno što imamo najave da će biti donešeno neko rješenje, ali na štetu Bošnjaka, da su u tom dijelu stranke već okrenule svoj narativ, odnosno da se već okrećemo svi prema tome jednom prema širom probosanskom bloku koji bi trebao da štiti interese prije svega Bošnjaka, ali naravno svih građana Bosne i Hercegovine koji žele Bosnu i Hercegovinu u njenom punom kapacitetu, suverenitetu itd. Što hoćete da kažete? Evo, dakle, znamo da je NES i SBH istupili su, dakle, nisu na državnom nivou upravo zbog politike prije svega koju vodi Dodik i njegovi ljudi u manjem entitetu. Da li je već tada bilo jasno da ipak postoji mogućnost, iako su bili u NES-u vrlo principijalni i držali su se, dakle, dogovora sa ostalim strankama koje su činili Smorku kad je u pitanju federalni nivo, glasanje na federalnom nivou, da li je već tada bilo jasno ipak da taj projekat, po vašem mišljenju, nema budućnosti? Pa ja mislim da je, evo vratit ću malo nazad, iluzija koja je bila da su se promijenili gospodin i Čović i da se promijenio gospodin Dodik, da su se oni promijenili, da će biti neki novi narativ, da se okrećemo u nekom drugom pravcu itd. A onda smo vidjeli u isto vrijeme kada se, naravno, napada Rejs Kavazović, naš počasni građanin, kada se vrši diktatura nad gospodinom Hafizom Mahićem u manjem BH entitetu, odnosno otvoren je lov na imame, i na sve Bošnjake koji nešto znače, odnosno koji su glasni za Bosnu i Hercegovinu. Vidjeli smo da je izostala adekvatna reakcija od većine političara koji su na državnom nivou, pa mogu reći slobodno i na federalnom nivou. Mislim da je to bila prekretnica kada je u pitanju Narodni europski savez i Stranka za Bosnu i Hercegovinu, ali mislim da će to pratiti i mnoge druge stranke na području Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno kada je u pitanju ovaj probosanski blok. Vratit ćemo se dakle i prilikama na nivou federacije. Da li je, što se u stvari desilo u općini Bužim? Donedavno je bila jedna većina, nedavno dakle formirana druga. Zašto je SDA odlučila, partneri iz SDP-a i Stranke penzionera, čini se, zamijeniti sa dijelom vijećnika koji, evo što se tiče vas, oni su iz NES-a? Pa evo ja ću reći ovako, mi smo u protekle dvije godine imali odličnu saradnju kada je u pitanju općinsko vijeće, općinski načelnik, odnosno kada govorimo o parlamentarnoj većini na području općine Bužim. Kako ste sami rekli, parlamentarnu većinu u Bužimu je činila 7 vijećnika Stranke demokratske akcije, jedan vijećnik iz SDP-a i Stranke penzionera. Mogu reći da smo mi zadovoljni bili sa svim onim što smo uradili i evo vrijeme će o tome govoriti šta smo mi to sve uspjeli uraditi u proteklom periodu, a smatram da smo puno toga uradili. Ja u tom dijelu se zahvaljujem na saradnji i svemu onome što smo radili u protekle dvije godine. Naravno, kada je bilo planiranje ovogodišnjeg budžeta i naravno kada su prošli izbori koji su bili, u tom dijelu smo mi, mogu reći slobodno, imali malo, neću reći probleme, ali smo definitivno se tu razilazili kod nekih pitanja. Što su bili ključni problemi? Pa ključni problemi što je ta priča o kojoj smo sad govorili da se prati hijerarhija sa više nivoa, da bi to trebalo se preslikati ovdje i u Bužimu i u tom dijelu, pošto smo mi htjeli da nastavimo sve ono što smo radili, da ne odugovlačimo i da ne čekamo formiranje vlasti ni na federaciji ni na kantonu, da mi radimo onaj posao za koji smo birani ovdje ja kao općinski načelnik i naši vijećnici, to jeste da usvojimo budžet i da sve ono što je u interesu građana da se nastavi raditi kako smo radili u proteklom periodu. I u tom dijelu nismo se najbolje razumjeli, u tom dijelu
jer smo mi htjeli da ubrzavamo, da nastavimo sve ono što smo radili, ali evo, naši partneri u tom dijelu su rekli da ipak trebamo malo pričekati, pošto smo mi i dalje forsirali da ide i budžet i usvajanje budžeta i sve one odluke koje znače život građana na području općine Bužim. Konkretno, evo, mi smo kada je u pitanju vodno sadbijevanje već zakasnili dva mjeseca i s tog razloga je načelnik, ovo što sam govorio, išao da ubrza, da se što prije usvoji budžet. I naravno, obzirom da smo imali tu jedan vakum, jedan prazan prostor, u tom dijelu su dva mjeseca. Tražili ste druge partnere? Mi smo ponudili, odnosno konkretno kao općinski načelnik sam pozvao sve vijećnike u općinskom vijeću, održali javnu raspravu i oni vijećnici koji su prepoznali ono sve što treba da radimo u narednom periodu jesu ova dva vijećnika kojima se zahvaljujem što su prepoznali sve ovo što trebamo raditi. I evo, nosimo sada breme većine, da kažem, vlasti na području općine Bužim, da nastavimo ono sve što smo radili u protekle, evo, kao općinski načelnik već 4 godine. Komentari su bili da je u stvari ovo na neki način bio pilot projekat suradnje SDA i NES-a. Kako to komentirate? I dakle, evo, vidjeli smo i na posljednjoj sjednici vijeća, dva su vijećnika s kojima ste uspostavili suradnju, dio većine, ostali koji su iz NES-a su bili protiv budžeta. Ili očekujete sada da će se nakon uspostavljanja vlasti na nivou kantona priključiti i ostali vijećnici NES-a? Kada u pitanju ovaj dio, općina Bužim nikad nije bilo mjerilo u smislu kantonalne i općinske vlasti, tako da bi bilo dobro kada bi vijećnici i koji su trenutno u NES-u, odnosno 4 vijećnika, da podržavaju sve ono što je dobro za općinu Bužim, ne samo općinskog načelnika, ne samo materijale, kako se to voli kazati, od općinskog načelnika, jer to su materijali od naših građana. Svaka odluka nešto znači za naše građane prvenstveno i mislim u tom dijelu da ne bi trebali imati zamjerke i da se tu ne bi trebali razilaziti. Naravno, očekujem da u tom dijelu bude podrška, ali kako ste vidjeli da je budžet uzglasan sa 10 glasova za, tako da mislim da će, ako bude u narednom periodu, sve više i više biti odluka koje će imati puno veću podršku od one potrebne 9, jer se trudimo da sa našim primjerom, odnosno sve ono što radimo, da poboljšamo život građana na području općine Bužim, i to su naši građani osjetili i nadam se, ako bude, da će to biti osjetljivo u narednom periodu. Da li je, onda niste mi odgovorili, ipak ovo bio pilot projekat, odnosno da li su već tada ti dogovori pokazali da ovako se može sada to preslikati i na Uskosavski kanton, ili su neke druge situacije doprinijeli postojećoj sada većini? Da li je to bio pilot projekat, odnosno da li je to bila poruka nekoga? Jeste li evo konkretno razgovarali, ne samo za nivo općine? Nisu, ja stvarno ne bih ulazio za općine Bužim i za ostali. Mislim da je to pitanje za članove rukovodstvo Narodnog evropskog saveza, tako da je to njihovo unutrašnje pitanje stranke i ne bi stvarno da u tom dijelu komentaršem. Ja se zahvaljujem vijećnicima koji su podržali ovogodišnji budžet i nadam se iduće godine, ako bude, da će budžet proći jednoglasno. Jer sam ja očekivao i ove godine da će budžet biti usvojen jednoglasno, obzirom da smo sve ono što je bilo na javnoj raspravi, koja je ove godine privukla veliki broj naših sugrađana, odnosno sportske udruženja, kulturnih radnika i svi oni koji koriste resurse budžeta općine Bužim, odnosno koji su vezani za budžet, imali smo najveće do sada interesovanje kada je u pitanju budžet, preko činim se 30 da je bilo predstavnika. I ono što je bilo realno, što su tražili, što su došli zahtjevi, mi smo uvrstili u godišnji budžet i nadamo se, ako Bog da ćemo to i realizirati. Odnosno, uvrstili smo u budžet ono što planiramo da možemo realizirati, ono što je objektivno. I mislim iz tog razloga da su vijećnici trebali da podrže ovogodišnji budžet. Jedini vijećnik koji nije u parlamentarnoj većini je vijećnik SDP-a koji je podržao budžet. Naravno, evo, kako sam rekao, zbog svih projekata koji se nalaze u ovogodišnjem budžetu, i iz tog razloga sam smatrao da će i drugi vijećnici glasati za budžet. Ali evo, bilo prošlo, idemo dalje, nadam se, ako bude, da će ta praksa promijeniti. Još kratko na političkom terenu ostajemo. Što očekujete kada je u pitanju nivo federacije?
Dakle, vaše kolege, odnosno i centrala stranke, to cijelo vrijeme potvrđuju, ne može se formirati vlast bez SDA. Vidimo dakle sada situaciju u smislu dakle da bi moglo doći blokade zbog i rukovodstva unutar federacije koje neće biti složno ukoliko dakle postojeća većina, trojka, smorka, već kako god, bude predložila vladu federacije. Kako vidite ishod samog, dakle, formiranja vlasti na nivou federacije? Pa prateći informacije nakon ovoga što je najavljeno da će na području Unsko-Sanskog kantona doći do formiranja vlasti, kako smo evo to komentarisali prije, vidjeli smo poruke iz SDP-a da sada i oni razmišljaju o tome, odnosno već postoje indicije da bi SDP se mogao uključiti, odnosno da bude dio ovoga probosanskog bloka. Mislim da bi to bilo najbolje rješenje za državu Bosnu i Hercegovinu. Ono što je stranka demokratske akcije predlagala da bude blok SDA, SDP, DF, da bi to bio najbolji projekat za državu Bosnu i Hercegovinu, naravno uključujući ove stranke o kojima smo ranije govorili. Vidjeli smo jučer da je gospodin Halkić o tome govorio javno i pozivao da se u tom dijelu i na federaciji pokuša da se napravi takva jedna većina, ali mislim da dvije stranke, NES i SB, u većini na federaciji. Mislim da smo došli do brojke neke 50-51 bez Hrvata u smislu HDZ-a, tako da mislim da će stranka demokratske akcije biti nezaobilazna i u smislu ono što su govorili da se traže potpisi, da će u tom dijelu, mimo gospodina Lende, da će stranka demokratske akcije biti nezaobilazna zajedno sa naravno partnerima DF-om, strankom za BNS i još nekim, mogu reći, pojedincima koji će podržati tu vlast, odnosno koji će dati potpise da u toj vlasti bude SDA sa svojim partnerima. Što nova većina na području, na nivou kantona znači za općinu Bužim? Kako je do sada funkcionisala saradnja između općine Bužim i vlade Unsko-Sanskog kantona? Pa ja mogu reći da smo mi imali partnerske odnose i uvijek sam to isticao u brojnim svojim izjavama, da smo imali partnerske odnose kada je u pitanju vlada Unsko-Sanskog kantona. Što to znači partnerski? Pa partnerski odnosi da sve ono što je bilo u interesu građana općine Bužim, da općinski način, što je, nije bila praksa prije, nije ništa blokirao, odnosno ni jedan projekat koji su naši zastupnici, bez obzira iz koje političke partije bili, što su usmjeravali, odnosno tražili da se pošalje ispred općine Bužim zahtjev, odnosno ona dokumentacija koja je bila potrebna, da je tu načelnik bio na dohvat ruke, tako da kažem. I sve ono što je bilo u interesu građana, općinski načelnik je realizirao u proteklom periodu i u tom dijelu su bili partnerski odnosi. Mogli smo dogovoriti ono što je interes građana općine Bužim. Evo konkretno dogovarali smo da se doznače sredstva za vodosnabdijevanje, koji je ključni projekat za nas ovdje, i mene kao općinskog načelnika i općinske većine i administracije, jeste vodosnabdijevanje. I u tom dijelu smo dogovorili da se planiraju sredstva u budžetu 1 milijun konvertibilnih maraka i mislim da bi to, ako Bog da, trebalo biti realizirano u narednom periodu. Mogu reći da i nije formirana ova vlast, da bi to sigurno bilo, odnosno iako ne bude formirana ova vlast ili neka druga, da ta sredstva neće izostati. Jer kako sam kazao, mi smo bili uvijek otvoreni za sve naše predstavnike sa Unsko-Sanskog kantona, za naše ministre, odnosno željeli smo da imamo saradnju u interesu naših građana i to se osjetilo itekako u proteklom periodu. Naravno, još bolje partner, odnosno još bolje odnose smo imali sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine, gdje smo dobili značajne sredstva i to se osjetilo na području. Da, to je bilo vidljivo, ali evo sada kad kažete da ste imali korektan odnos sa vladom Unsko-Sanskog kantona, da li je bilo obostrano, odnosno da li je i vlada pratila sve ono što ste evo vi tražili i smatrali da kanton treba podržati? Pa smatram da partnerske odnose ne mogu biti bez dvoje. Tako da ovo što mogu biti govorio, dobri i mogu biti narušeni. Ovo što sam govorio su bili partnerski odnosi obostrano s obje strane. Naravno da je moglo i bolje, sigurno da jeste. I nadam se u tom dijelu gdje je falilo malo više komunikacije da će to u narednom periodu se poboljšati i da će se naravno osjeti itekako na području općine Bužim nova vlast i struktura na području Unsko-Sanskog kantona. Evo sad se pomenuli vodosnabdijevanje. Koji su to još partnerski odnosi općine Bužim i vlade Unsko-Sanskog kantona koje biste izdvojili? Pa mislim da je ključni projekat za građane općine Bužim, rekli smo, vodosnabdijevanje i muzej 505. Viteške brigade, gdje smo prošle godine dobili jedan dio sredstava. U ovoj godini očekujemo još veći iznos da bude doznačeno, jer smo vidjeli, evo već su
radovi uveliko se rade na samom terenu, tako da očekujemo u tom dijelu da bude vlada Unsko-sanskog kantona partnerski. I ono što je svakako jedan od projekata koji bi puno značio Bužimu jeste prekategorizacija lokalni u regionalni put, obzirom da nakon što smo dobili magistralni put, ono što je bilo nekad regionala na području općine Bužim, više nema tog regionalnog puta, tako da smo mi već poslali zahtjev prema resornom ministarstvu da se novi naši lokalni putevi prekategorišu u regionalni put kako bi regionalna direkcija cesta imala šta raditi na području općine Bužim, i mislim da je to jedan od projekata koji treba da zastupnici, odnosno ministri u novoj vladi zajedno sa premijerom radi na tome kako bi Bužimu bilo vraćeno ono što je prihvatila federacija. Načelniče, dakle, nedavno obilježili ste dan općine, prisjetili se 20. februara 1995. godine, kada Bužim dobija konačno status općine, izdvaja se iz dotadašnje djelovanja u sklopu općine Bosanska Krupa. Važan je ovo historijski datum, ali i ujedno, evo, da se osvrnemo i da vidimo gdje je Bužim danas. Izuzetno važan datum za sve Bužimljane i posebno smo vezani za taj datum, obzirom da smo mi ponovni status općine Bužim krvavo platili. To uvijek ističemo jer rahmetli predsjednik Ali Izetbegović je svojim potpisom vratio ponovni status općine Bužim, jer smo u proteklom periodu gubili status kao općina. I ovaj zadnji ponovni vraćanje statusa općini Bužim 95. godine je isključivo zahvaljujući viteškoj borbi vitezova 505. viteške brigade, obzirom da su bili na svim stratištima na području Unsko-sanskog kantona i dali nemjerljiv doprinos, ne umanjujući bilo koga drugog, ali Bužimljani procentualno su dali najviše života za odbranu naše domovine i zbog toga su Bužimljani posebno vezani za ovaj datum, odnosno za ponovno vraćanje statusa općine Bužim. Utoliko je bitno građanima jedan banalan primjer, da ne idemo dalje, da su Bužimljani morali za jedan obični rodni list morali su ići u Bosansku Krupu, da ne govorimo za sve ono administrativno što je potrebno na području jedne lokalne zajednice. S druge strane su Bužimljani napokon preuzeli inicijativu da sami trasiraju svoj put razvoja općine Bužim i mogu kazati da se itekako osjeti kada smo dobili status općine Bužim, da smo napredovali za sve ono vrijeme koliko smo bili bez općine. Najbolji primjer tome je dvije općine koje su nekad bile, koje su izgubile status, jeste Vrnograč i Bosanska Otoka. Vidimo danas gdje su oni, a gdje je danas Bužim. Nekada je Vrnograč bio itekako puno i Velike Kladuše i ispred Bužima, ali evo danas vidimo gdje je Velika Kladuša, danas vidimo gdje je Bužim, a gdje su ove mjesne zajednice koje su ostale u sastavu svojih gradova, odnosno općina. Tako da u tom dijelu možemo reći da je ogroman napredak na području općine Bužim. Mogu kazati da svi moji prethodnici i naravno oni koji su izvršavali i zakonodavnu i izvršnu vlast na području općine Bužim su ostavili nešto iza sebe i tu su brojni projekti koji su urađeni u kratkom vremenu. Naravno, mi smo nakon 95. godine, kada smo ponovno vratili status općine Bužim, nismo imali, mogu slobodno kazati, u to vrijeme najadekvatniji, nismo imali puno adekvatnog kadra koji bi radio, odnosno zauzeo sve one pozicije koje su trebali općini u to vrijeme, i mogu kazati da ona administracija koja je tada ponijela teret da se itekako dobro snašla, ali da smo sve iskoristili mogućnosti koje smo imali tada, sigurno da nismo, jer smo imali i tada otvorena vrata za Bužimljane, jer je bio poseban senzibilitet prema Bužimljanima, prema onome svemu što su radili, ali naravno nismo bili spremni u smislu administracije i projekata i svega onoga što je bilo Bužimu neophodno u tom vremenu, nismo uspjeli to sve realizirati. Mislim da smo to u zadnje vrijeme itekako nadoknadili i da sada već, evo, pratimo u smislu razvoja i naše susjedne općine, odnosno općine na području Unsko-sanskog kantona. Mi jesmo najmlađa općina na području Unsko-sanskog kantona, ali mislim da u tom dijelu se ne razlikujemo puno od drugih kada je u pitanju razvoj općine Bužim. Ono što, evo, iskoristit ću priliku da smo stvorili jedan poslovni ambijent na području općine Bužim, gdje je sve više investitora koji žele ulagati, koji žele otvarati nova postrojenja na području općine Bužim, ali mislim da tu
I Unsko-sanski kanton će imati i te kako puno mogućnosti da privlači se investitore, obzirom da smo mi postali granica sa Schengenom i sve više je firmi, odnosno investitora koji žele ulagati na području Koliko je takvih firmi? Konkretno, da otvarate tu priču, zadnje možda godinu, dvije, da li ste dobili dakle nove investitore, gdje oni to ulažu, da li je riječ o proizvodnji ili uslužnim djelatnostima? Ono što konkretno kod nas četiri firme koje žele da otvore svoje postrojenje su proizvodnog karaktera i sav je njihov proizvod u smislu izvoza, znači izvoz je sve za van. Konkretno jedna firma iz Belgije treba da otvori svoje postrojenje za 25 radnika i svi njihovi proizvodi su isključivo za izvoz. Ono što nas posebno raduje je da su to naši građani, jedan dio naših građana koji su živjeli, radili, odnosno i sad žive i rade u Belgiji, a žele da se vrate ovdje na područje općine Bužim, odnosno u svoju lokalnu zajednicu, u svoj grad, da ovdje radi, da privređuju. I to je ono što nas posebno raduje. Nadam se, ako bude, da će ta praksa biti na području Unsko-sanskog kantona i da će to biti kako je u općini Bužim pokazatelj, da će to biti na Unsko-sanskom kantonu. Mogu kazati da će pridonijeti i ova priča o 20 zastupnika i stabilnoj većini, jer neće doći investitor ulagati, ozbiljni investitori neće ako nema ozbiljne, odnosno ako nema pozitivne političke klime i da znaju kome se mogu obratiti. A ono što smo mi imali u zadnje vrijeme jeste uvijek previranje politička. Da li to vi vjerovatno razgovarate s njima? Da li oni to konkretno kažu da i nestabilne političke prilike u državi, ali i u kantonu? Znamo da i u prošlom mandatu je dugo nije bila većina. Koliko to upravo utiče na njihov želju, namjeru da otvore i da krenu raditi ovdje, a koliko i one administrativne barijere, jer vrlo često to poduzetnici govore, previše dugo to traje dok dobijemo određeni papir, dokument, koliko je to? Naravno, sve to sistem povezanih posuda. Ako ne prolaze zakoni, ako ne funkcioniše vlast, onda ne funkcioniše ni administracija. Što najviše zamjeraju? Konkretno najviše zamjeraju administraciji koja je usporena, jer nama ako treba neki da se bilo kakav akt, zakon, da se nešto promijeni na Unsko-sanskom kantonu, ako nemamo većinu, odnosno ako nemamo stabilnu vlast, ili u općini Bužim, ako treba prilagoditi neki, da li je to objekat, odnosno da li treba nešto prilagoditi tom investitoru, ako nemate stabilnu vlast, ako nemate ljude koji će to prepoznati, onda imate ovako mišljenje i stav da ljudi ne žele da dođu na područje ne samo kantona, nego ni u bilo koju lokalnu zajednicu. I mislim da smo mi u tom dijelu promijenili, kada je u pitanju ta slika, da može da funkcioniše i da ljudi imaju se kome obratiti. Jer konkretno, evo, mi smo rekli da firma Krobat koja je došla u Bužim je imala ponudu da ide u druge lokalne zajednice. Imali su naravno otvorena vrata da idu i u druge lokalne zajednice, izabrali su Bužim jer su rekli da imaju se kome obratiti, odnosno da imaju dobru saradnju. I mi smo to pokazali u proteklom periodu, da smo otvoreni vrata, da želimo saradnju, odnosno da želimo pomoći svim privrednicima, odnosno investitorima na području općine Bužim. I mislim da je Bužim doživio prekretnicu kada smo uradili eksproprijaciju zemljišta za bužimsku obilaznicu, rekordno, o čemu se pričalo u cijeloj federaciji, pa i državi Bosni i Hercegovini, gdje smo za 3 mjeseca uradili eksproprijaciju za kompletnu bužimsku obilaznicu, što je bio fenomen, kada znamo da samo je u Bihaću i nekim drugim gradovima to traje godinama, konkretno je samo kad pričamo o eksproprijaciji zemljišta. Mislim da smo mi tu pokazali kao organ da smo ozbiljni i da želimo raditi, odnosno da imamo kapacitet da ponudimo saradnju svima onima koji žele ulagati na području općine Bužim. Znači, koliko je onda poslovnih subjekata koji rade i djeluju na području općine Bužim? Koliko je zaposlenih? Kolika vam je stopa nezaposlenog stanovništva? Mi imamo malu stopu nezaposlenosti, imamo najmlađu populaciju stanovništva u federaciji po zadnjem popisu, i ono što smo imali problem u proteklom periodu jeste da svi oni koji su odlazili iz države Bosne i Hercegovine su bili prijavljivani na samom birovu, pa tako da taj broj nije bio tačan, mogu slobodno tako kazati. Koliki je onda procenat? Ali se taj broj u zadnje vrijeme dosta smanjio. Tačnu brojku ne mogu vam sada reći jer nisam u zadnje vrijeme
ispitivao taj dio, ali mogu svakako reći da se uveliko smanjuje. I ono što smo posebno zadovoljni, da je na području općine Bužim sve više naših privrednika koji rade izvoz svojih proizvoda, i to ono što nas posebno raduje. Što kažu poduzetnici? Da li imaju dovoljno radne snage, kvalificirane radne snage, jer uz sve napore koje se čini i u vašoj i drugim općinama, činjenica jeste da i dalje ljudi odlaze, radno sposobno stanovništvo, mladi odlaze iz Krajine. Evo, nećemo reći Bužim, rećemo iz Krajine. Što su dakle potrebe poduzetnika u Bužimu, za kojom kvalificiranom radnom snagom, da li imaju dovoljno radnika? Pa evo, u razgovoru sa našim privrednicima, konkretno ono što znam da je, što sam ja imao konkretno upita, jeste da je potrebno inženjera, da je potrebno ekonomista, i to je onaj kadar koji u zadnjem vremenu, evo, mi konkretno u Bužimu raspisujemo za pripravnike volontere, nismo u zadnje 3 godine imali prijavu ni jednog volontera kada je u pitanju pravna struka, kada je u pitanju inženjer, ekonomista, nismo imali ni jednog prijavljenog volontere, pripravnika na naš konkurs koji smo imali u općini Bužim, u jedinstvenom organu. Isti taj problem uči i naše privrednike. Mogu slobodno kazati da je tu problem i ovaj dio kada je u pitanju plata, da nisu bile dovoljne plate prema struci kako bi to trebalo biti, ali mislim da je u zadnje vrijeme, zbog i sve inflacije koja jeste u cijeloj državi Bosne i Hercegovine i šire, se to promijenilo. I mogu reći da oni privrednici koji imaju dobar, kvalitetan kadar nastoje na sve moguće načine da ih zadrži. Ono što mogu ukazati ovako u nekim neformalnim razgovorima, da smo imali investitora koji su govorili da bi ulagali neka velika postrojenja gdje treba 500 do 1000 radnika. Ja sam to rekao odmah u startu da Bužim nema toliko radne snage, kada evo znamo konkretno u Krupi gdje ima Krupa kabine, odnosno ima više firmi gdje Bužimljani rade, gdje nema dovoljno kadra da mogu sve ono što rade samo jedna industrijska zona kada govorimo o Bosanskoj Krupi. Tako da mislim da će to biti problem u narednom periodu, ne samo za naše privrednike, evo konkretno mi u općini imamo problem da smo već nekoliko puta raspisivali za inspektore gdje se niko nije prijavio, i nije to problem samo Bužima, to znam da ima problem i druge općine, odnosno gradovi na području Unsko-sanskog kantona, da imaju isti ovaj problem o kojem sada govorimo. I ono što mogu još kazati, da prema informacijama koje imam, da su neki čak inženjeri, tako da kažem, ove struke koje su deficitarne, da napuštaju organe zato što su tu manje plate, sad je već u privatnom sektoru poželjnije raditi kada su pitanje ove struke koje su deficitarne. Jaka privreda znači i dobar budžet. Usvojili ste dakle budžetu općine Bužim 14,3 miliona maraka, duplo veći u odnosu na proteklu godinu, izvršenje je bilo oko 7 miliona. Zamjerili su vam opozicija, sadašnja opozicija, da ipak taj budžet nije realan i da neće da moći realizirati sve one projekte, programe koje ste zacrtali u ovoj godini. Dakle, kako ste sa 7 na 14 miliona? Pa evo, kako sam rekao, obzirom da su porezi enormno se povećali, samim tim su se porezi povećali i u općini Buži. Tako da ono što smo imali prije, da kažem, konkretno poreznih prihoda neka 1.300.000, oni su sada otišli na 2.300.000 ili više od toga. Tako to da, govorite o poreznim? To govorimo o poreznim i neporeznim prihoda. Koliko su realni, dakle, prihodi budžeta? Realno, mi smo prošle godine izvršenje budžeta je bilo nešto malo manje od 7 miliona, ali obzirom da nisu sve investicije završene, izvršenje bi bilo blizu 8 miliona. Da su sve one investicije, ali kako sam to objasnio poslije, zbog same inflacije nismo uspjeli završiti neke projekte jer je bilo nedovoljno sredstava na tim, da kažem, projektima koliko smo planirali, i nismo uspjeli, evo konkretno kad govorimo o rezervaru za vodovod Pivnice, gdje nam je nedostajalo 50.000 konvertibilnih maraka da bi završili jedan projekat koji je bio sam 600.000 konvertibilnih maraka. I još takvi par projekata koji su bili, to bi bilo izvršenje preko 8,5 miliona. Ove godine mi prenosimo jedan dio sredstava od naših građana. Koji je to iznos? Evo, to su iznosi od 200.000 od prošle godine što nismo uspjeli realizirati, obzirom da smo imali 80 putnih pravaca. Ove godine imamo oko 150 projekata. Građani općine Bužim su i ove godine uplatili 750.000 konvertibilnih maraka. To su znači sredstva koja su operativna na računu.
Očekujemo, kako sam rekao sad, 1 000 000 konvertibilnih maraka za izgradnju muzeja za vodovod Pivnice. Očekujemo najmanje 500 000 konvertibilnih maraka za izgradnju muzeja 505. sa federacije. Govorite o višim nivoima. Govorimo o višim nivoima. Mi očekujemo ovoj koliko godini... Koliko očekujete od kantona, koliko očekujete od federacije, već na potvrđene projekte? Mi očekujemo da ćemo u ovoj godini dobiti najmanje 3 do 4 miliona. Mi smo prošle godine investicija imali sa federacije na području općine Bužim 11 miliona. Blizu 11 miliona. Sa kantona je bilo isto oko 3-4 miliona investicija koje su rađene na području općine Bužim. Mi očekujemo da će vlada kantona ove godine podržati ove projekte Marka građana, Marka općina, da ćemo u tom dijelu pratiti i dalje naše građane, jer su oni naš najveći investitor na području općine Bužim. Unazad 3-4 godine, svake godine imamo uplatu sredstava od naših građana 800 000, 700 000. Koliko onda imate izgrađenih kilometara, eto, novih lokalnih puteva? Samo u prošloj godini smo, 75 kilometara. Koliko u ovoj godini očekujete još? U ovoj godini, obzirom da je već smo zakasnili neka 3 mjeseca, mislim da će taj dio biti malo manji, obzirom da nećemo sve uspjeti realizirati, ja to već evo sad kažem, da nećemo od svega onoga što je planirano, nećemo uspjeti sve realizirati, isključivo zbog vremena nećemo to uspjeti sve realizirati, ali ćemo naravno se potruditi da uradimo što više od onoga što smo planirali, odnosno što smo zacrtali u budžetu. Hoće li onda, oprostite, dakle, evo, vrijeme nam ide pa moram vas pitati, dosta je tih pitanja. Kazali ste ove godine definitivno i kvalitetno će biti riješeno vodosnabdijevanje. Spomenuli ste u ovim naseljima, time zaokružujete tu priču, odnosno mogu li Bužimljani sada očekivati u ovoj godini da priča oko kvalitetnog vodosnabdijevanja, odnosno dotoka pitke vode u domaćinstvo, će biti riješeno? Obzirom da se o vodovodu Pivnice priča neki 15 godina, da je napravljen projekat, da su urađene dvije faze i da su ostale dvije faze. Mi očekujemo sa ove dvije faze koje su izgradnja rezervara i distributivne mreže koja će povezati dvije mjesne zajednice, odnosno spustiti vodu do mjesne zajednice Bužim, odnosno do samog grada. Mislim da bi na taj način trebali završiti problem vodosnabdijevanja. Kako sam rekao, kada smo radili vodovod Musići, to je nešto u što čovjek ne može biti 100% siguran. Po svim procjenama i ispitivanjima u vodovodu Musićima je trebalo biti minimalno 6 litara u sekundi. No međutim, zbog suša koje su zadesile Evropu, ne samo Bužim, ne samo Bosnu i Hercegovinu, u zadnjih 100 godina suša koja je bila je uradila, odnosno učinila da je umjesto 6-3 litra u sekundi. I ne očekuje se u narednih 100 godina da će biti ovakve suše. Ovo govorim po analizi, stručnoj analizi koju smo dobili od stručnih osoba koje su nam dostavili. Zašto nema 6 litara u sekundi, zašto je 3 litra u sekundi. Ja se nadam da nećemo, ne daj Bože, imati isti problem sa vodovod Pivnice kad sve ovo završimo, kad završimo mrežu rezervara, o čemu se priča dugi niz godina, da nećemo od Boga biti uskraćeni, da nema dovoljna kapacitet vode. Po svim parametrima koji ispitivanjama koje su urađene u proteklom periodu i po trenutnoj izdašnosti koliko ima trenutno vode u vodovodu Pivnice, ja se nadam ako bude da će to biti rješenje za Bužim, jer kad imamo evo sliku da vodovod Pivnice koje napajaju drugi dio, koje napajaju grad Cazin, nemaju taj problem. Nadam se da ćemo i mi taj dio sa Pivnicama ako bude završiti. Za obilaznica, evo i to je dugogodišnji projekat, odmah poslije rata, kada će priča oko za obilaznice biti završeno, odnosno spajanje dalje sa drugim dijelom općine? Ja sam to rekao i prošle godine da je Budimska obilaznica u smislu financija završena i što se mene tiče kao općinskog načelnika, ona je završena. Šta preostaje? Pitanje samo vremena kada će biti realizirano sve ono što je potpisano, odnosno koliko će dozvoliti vremenske prilike. Ja se nadam ako bude da bi poslije Ramazana, evo možda za Bajram, mogli u Bužimu pustiti rasvjetu na Budimskoj obilaznici, koja će biti nešto novo i koja će otvoriti ne samo obilaznica, nego će evo, dati neku novu sliku Bužimu kada se stavi prvi sloj asfalta i kada se otvori rasvjeta na našoj novoj obilaznici, koja će biti povezana od kružnog toka koji će biti sada na početku, odnosno ako gledamo s ove strane na izlazu iz Bužima, do kružnog toka na trgu Alizetbegović. Mislim da će to biti jedna posebna priča i mislim da bi, evo, očekujem ako bude, tako ću reći, da naše građane obeselimo za naš najvrjedniji, odnosno naš najznačajniji blagdan. Tri objekte najavljujete izgradnju u ovoj godini, dakle muzej
505. brigadi, vatrogasni dom, dječji vrtić. Zašto načelniče ovako dugo? Evo, dakle, spominjemo oni koji su najviše zaslužni da i Bužin dobije status općine, ali znamo doprinos u ratu u odbrani čitavog Bičkog okruga. Kako toliko dugo se čeka na muzej 505. Pa evo, kako smo govorili, šta znači jedna pozitivna klima, odnosno pozitivna politička stabilnost na području lokalne zajednice, to najbolje uslikava, evo, kada ste rekli, i muzej 505. Obzirom da je sama lokacija se mijenjala više puta kada je u pitanju muzej, bilo je tu razni prijedloga, pa evo, konkretno ja sam potpisao jedan sporazum sa osnovnom školom Bužim da se u staroj školi osnovne Bužim napravi muzej, odnosno to bi bio zavičajni muzej sa zavičajnom zbirkom i tako dalje, pa se onda u zadnje ono što smo dogovorili sa porodicom Nađi da dodijele zemljište koje se nalazi iznad muzeja 505, iznad turbeta generalizeta Nađe i šehida 505, smo dogovorili da oni poklone zemljište općini Bužim i oni su to uradili, ja im se zahvaljujem na tome. Imali smo jedan idejni projekat za koji ja nisam znao kao općinski načelnik kada sam odmah došao i kad sam vidio taj projekat, ono koje je prvo izašlo idejno rješenje, ja sam rekao da evo, želim da se to realizira. Tu je bila ta prepreka kada je u pitanju zemljište i to smo završili i mislim da je ovo najbolja lokacija za, mislim da će to i građani prihvatiti, da je najbolja lokacija za muzej 505. odmah gdje je i turbe generalizeta Nađe i šehida 505. da to bude jedan kompleks na jednom mjestu. Kada će biti taj kompleks u funkciji? Teško je odgovoriti na to pitanje, odnosno mi procjenjujemo kroz naredne 2 godine. Obzirom da je ogroman objekat, obzirom da će biti i velika financijska sredstva. U prvim procjenama, kako je to bilo prije ove inflacije, objekat, odnosno sami kompleks je trebao da košta najviše do 3 miliona maraka. Po sad nekim procjenama koje mi imamo, odnosno po predmjerima radimo, kako već to sad radimo, on bi trebao da bude oko 4,5 miliona. Mi trenutno imamo potpisani ugovor za 1.200.000. U ovoj godini očekujemo još 1 milion konvertibilnih maraka, što znači da bi sa tim 1 milion konvertibilnih maraka trebao biti izgrađen objekat i zatvoren, a onda kreće unutra uređenje, ovi, da kažem, fini radovi koji će zahtijevati i puno više sredstava, ali i struke koja će posložiti kako treba da izgleda sami muzej unutra. Dakle, vrlo ambiciozan budžet, dosta projekata, pri kraju smo ovog intervjua. Vjerujete li dakle da, evo, kažem opet, opozicija kaže nije realno očekivati da će to sve biti realizirano do kraja godine. Što je to što obećavate građanima? Dakle, da će sigurno općina uz podršku, naravno, i rečeno je ne može se sama općina, naravno, bez sredstava više nivoa, teško je pratiti te velike kapitalne projekte. Pa ono što ja mogu kazati građanima, i rekao sam to oni koji su pratili snimak sjednice vijeća, da općina Bužim ono što smo planirali, ono što smo obećali građanima, da ćemo mi to realizirati i da za to postoje sredstva. Da je općinski načelnik zajedno sa administracijom imao domaćinski odnos prema budžetu i da smo mi dobar dio sredstava uspjeli, da kažem, sačuvati, odnosno nismo potrošili i prenijeli smo iz prošle godine. I to su značajna sredstva. Oni vijećnici koji su najviše po tom pitanju diskutovali su trebali malo bolje pogledati budžet, pa bi vidjeli da je općinski načelnik iz neutrošenih sredstava planirao mnoge projekte i to velike projekte. Da, ali su vam izamirali recimo kod pojedinih stavki za poljoprivredu, gdje je vrlo važna grana, da tu niste povećali sredstva, odnosno ostali su na istom iznosu. Zašto? Zašto nije? Evo, općinski načelnik je rekao na samoj sjednici da prihvata da se poveća izdvajanje za poljoprivredu i opet to nije bilo dovoljno onima koji su kritikovali općinskog načelnika da podrže budžet, iako je načelnik rekao da će na samoj sjednici povećati, da neće biti 110.000, da će biti 120.000. Jeste uradili to? Jeste. Pa načelnik kad bude raspisivao program, 120.000 može uzeti iz rezerve 10.000. Pa evo, traženo je na samoj sjednici da se poveća bar za 10.000. I mi smo rekli da ćemo za 10.000, ali ovdje je ključna stvar sljedeće. Naravno, poljoprivreda nju sufinansira, odnosno ima podršku sa federacije i sa kantona. Općina Bužim je dužna u skladu sa svojim mogućnostima.
Smatram da je prioritet, i želim ovo zbog građana da kažem, smatram da je veći prioritet građana općine Bužimene kao općinskog načelnika i samih vijećnika da izađemo sredstva za prijevoz naših učenika. Obzirom da Bužim ima sve veći problem i izražen problem, da naši učenici idu u druge gradove, odnosno općine, koji su na rubnom dijelu općine Bužim, naravno zato što imaju plaćenu kartu da idu u druge mješovite srednje škole. Mi smo htjeli da zadržimo naše učenike i evo mogu kazati građanima, danas smo zadužili službe da pripreme odluku, odnosno preko Centra za socijalni rad, da svim učenicima sa područja općine Bužim sufinansiramo kartu i tu smo iznašli sredstva 100.000 konvertibilnih maraka koje će biti, koje su operativne i koje će biti, ako bude realizirano, preko Centra za socijalni rad za sve naše građane. Mislim da je ovo bio razlog zbog kojega bi trebali svi građani, svi vijećnici da glasaju izuzev svega ovoga drugog, i mogu kazati, pošto se puno baratalo da li općina Bužim ima sredstva da realizira, evo ja odgovorno tvrdim da općina Bužim ima za sve ono što je planiralo da može realizirati i da neće građani biti uskraćeni za ono što su rekli da općina Bužim neće moći isfinansirati sve one projekte Marka građana i Marka općina. Evo ja odgovorno tvrdim da to su prigovarali mi prije, da nema sredstava, da ne može se realizirati i tako dalje. Ako nam dozvole vremenske prilike i ako uspijemo, zbog svih procedura javnih nabavki, ako uspijemo, odnosno sve ono što raspišemo će biti, ako Bog da, realizirano, u to neka se ne brinu. Načelniče, hvala vam puno što ste bili gost u večerašnjem izdanju TV intervjua. Hvala vama još jednom i nadam se bude uskoro u drugom susretu. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste pratili još jedno izdanje TV intervjua. Da posjetimo, dakle, večeras smo razgovarali sa načelnikom općine Bužim, gospodinom Mirsudinom Namićem.